Blagoslovljen Isus i Marija. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. Pa vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam za. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijepo pozdrav poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i cijenjeni gledatelji. Ja sam Dijana Tikvić, urednica današnjih argumenata. Ususret cvjetnici, nedjelji muke gospodnje u kojoj se prisjećamo Isusovog svečanog ulaska u Jeruzalem, ljudi koji su ga slavili imali su svoja očekivanja od njega kao vođe, obećanog Mesije. U argumentima promišljamo o ulogama i položajima u crkvi. Razlikuje li se crkva u poimanju vođa i nadređenih od svjetovnih institucija? Je li crkvena hijerarhija struktura moći ili bi trebala biti nešto drugačije od društvenih struktura? Koje je mjesto laika u crkvi? Koji su razlozi da moć postaje izvor afirmacije, uspjeha, prestiža i u crkvenim strukturama? Na ova i druga pitanja tražimo odgovore u emisiji Argumenti. Gosti su docentica doktorica Sanda Smoljo-Dobrovoljski iz Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, prečasni Matija Pavlaković, rektor Međubiskupijskog sjemeništa u Zagrebu i profesor dr. Igor Kanižaj, doministar mjesnog bratstva Kaptol Franjevačkog svjetovnog reda i koordinator lektora Zagrebačke župe Duha Svetoga. Hvala Isuse Marije, dobrodošli. Hvala na pozivu. Vama, poštovani slušatelji, informacija, možete nam se javljati SMS-om na 099-460-9988, na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija pratiti prijenos uživo, postavljati pitanja i ostavljati svoje komentare. Evo, možda za početak, profesorice Smoljo-Dobrovoljski, da bismo možda uopće mogli zakoračiti u ovu temu, ajmo definirati razliku između moći i autoriteta. Prvo, lijepi pozdrav vama i vašim slušateljima i hvala na pozivu za zaista jednu aktualnu temu. Ako ćemo napraviti jednu vrlo jednostavnu razliku, možemo reći da je autoritet legitimna moć koju netko dobije ili skupina dobije kako bi upravljao organiziranu skupinu ljudi da se postigne cilj. A moć možemo definirati kao sposobnost osobe da utječe na uvjerenja, na ponašanja i reakcije drugih ljudi. E sad, ono što je možda važno ovdje reći, da autoritet je izvor moći, ali ne važi i suprotno, ne može moć biti izvor autoriteta. Možda malo da kroz jedan jednostavan primjer ovo približimo našoj populaciji, oni koji nas slušaju. Zapravo, autoritet je legitimna moć, netko je izabran na poziciju profesora, na poziciju voditelja, ravnatelja i slično, i on ima određenu moć. Pitanje je kako ju koristi, da li ju koristi za ostvarenje ciljeva koji su opći ciljevi, ili može tu svoju moć zloupotrijebiti, odnosno instrumentalizirati, tako da umjesto onih općih ciljeva, recimo pomagati ljudima, biti profesor kojem je cilj da student se ostvari kao osoba, da stekne određeno znanje, može instrumentalizirati taj svoj odnos kako bi preskrbio sebi da mu se dive, da idoliziraju neku njegovu ulogu, neki njegov ego, ili u nekim krajnjim situacijama kada se događa ono što često možemo vidjeti, korupcija, kada netko zapravo svoj ovlast, autoritet koji je dobio na temelju glasova naroda, zapravo koristi za vlastite benefite i u smislu da instrumentalizira i priskrbi sebi određena sredstva, a de facto je trebao to dati u službu ljudi i ostvarenja plemenitih ciljeva za koje se i zalagao i zbog toga izabran. Mi ćemo se ovdje zapravo više nekako fokusirati, odnosno zadržati na crkvenoj stvarnosti. Prečasni Pavlaković je istinski autoritet. Evo, objasnili smo, odnosno čuli smo što on zapravo znači. Kod nas u crkvi dolazi od Boga i uvijek se stavlja u službu onih koji su pod vlašću. Zapravo bi pozicije u crkvi trebale biti pozicije služenja, a ne moći. Je li to u praksi teško živjeti? Evo, ja se pridružujem pozdravu svim slušateljima Hrvatskog katoličkog radija i zahvaljujem također na pozivu u vašu emisiju. Pa prije svega, ja bih želio reći da je ova tema vrlo opsežna i obuhvaća mnoštvo različitih aspekata i možda bi bilo bolje da na ovom mome mjestu sjedi netko od naših biskupa ili barem generalnih vikara, jer smatram da su ipak oni pravi adresati za ova i slična pitanja i temu koju ste danas otvorili. No, ako bih morao dati neki odgovor, tada bi on glasio da. U praksi je teško živjeti,
služeći, zato što ljudi u crkvi na određenim položajima u crkvi počesto se vode ljudskom logikom, to jest logikom svijeta, a znamo da tako ne bi smjelo biti. No s druge pak strane, budući da radim u sjemeništu i da radim sa sjemeništarcima, da odgajam one koji evo, jednoga dana bi željeli postati svećenici, da bi jedna stvarnost funkcionirala kao jedan organizam sjemeništa ili bilo koji organizam, da li je to župa, da li je to dekanat, da li je to biskupija, mislim da uvijek reda treba biti i mi možemo reći da jedinstvenost crkve je zapravo u njenoj hijerarhiji, a institucionalnost je čini uređenom, uvodi red, a red po meni uvijek donosi mir. I u praksi čini mi se da treba puno truda da se u nosiocima vlasti u crkvi prepozna služenje. Također mislim da će se tu i profesorica Smoljo složiti sa mnom da treba napomenuti da svatko od nas raste u jednoj obitelji, sazrijeva, gleda primjere svojih najbližih, iako u obitelji nije shvatio tu dinamiku služenja, čini mi se da je neće moći ni kasnije primijetiti, to jest ne može dati nešto što sam nije primio. Može naučiti, no to je proces koji traje. Dakle, odgovor je da, a u praksi je teško živjeti služenje. Doživljava li se takav način upravljanja, dakle služenje kao znak slabosti, odnosno umanjuje li ono autoritet onoga koji je na položaju? Moj negdašnji župnik i graditelj nacionalnog svetišta Svetoga Josipa u Karlovcu Dubovcu, evo jučer smo proslavili zaštitnika naše domovine Hrvatske, on mi je znao često govoriti da je uvijek lakše slušati nego zapovijedati. Možda je i zbog toga i zbog te svoje maksime tri puta odbio biskupsko imenovanje. No, da se vratim na pitanje, sigurno je da se autoritet umanjuje ako na ovo gledamo iz percepcije svijeta i ljudske logike. A čini mi se da ono što naše vjernike zaista boli, ono što svećeniku zaista umanjuje autoritet, je zapravo njegovo sebeljublje, svećenikova oholost, sebičnost, zlouporaba vlasti, uzvisivanje sebe. A sve to znamo dobro suprotno primjeru koji nam daje Isus Krist. Današnji svijet vodi se logikom da li se neka stvar isplati, a nažalost ne vidi logiku služenja i žrtve. Moram reći da sam u svojoj svećeničkoj formaciji i kasnije u periodu dok sam bio kapelan i župnik, zaista ispred sebe imao primjere uzornih svećenika koji su znali pravedno upravljati, davali su se povjerenim im župljanima i nikada nisam osobno osjetio da bi to njihovo služenje umanjivalo njima autoritet i možda ga prikazalo na taj način slabim. Dapače, meni je to uvijek bila gesta poniznosti i sebedarja koja se uvijek cijeni, koju narod primjećuje i onda se može ići naprijed. Profesore Kaniža, je pitanje uloge laika u crkvi i sada je zapravo na sinodskim skupštinama u Europi bilo riječi o tome da se laicima nekako daje premalo povjerenja. Biste li najprije generalno rekli da je laicima potrebno dati više povjerenja? Pa sigurno da, mislim da laici koji su postali svjesni svog poziva, dakle unutar svake pojedine župe, mislim da uistinu mogu napraviti jako puno. Ja ću govoriti o svom osobnom primjeru, nekako mi se čini da što više napredujem u toj skali u profesionalnom dijelu, to sam više pozvan na služenje. I zato mi je jako zanimljivo govoriti o tim suprotnostima, jer moć podrazumijeva služenje, autoritet podrazumijeva poslušnost. I postoje velike razlike među župama, dakle kad gledamo i na nacionalnoj razini i naravno onda na razini biskupija, možemo uistinu pronaći različite primjere. Tako da imate jako velike župe koje jako dobro funkcioniraju, kojim imate jako puno laika, brojne aktivnosti. Evo u mojoj župi Duha Svetoga postoji više od 20 interesnih skupina koje djeluju. Mi doslovno nemamo prostor gdje ćemo održavati sve te aktivnosti, ali ako usporedimo s nekom manjom župom, dakle to jednostavno također trebamo vrlo jasno reći da nisu svugdje iste okolnosti. Mislim da ovdje je stvar povjerenja.
Mi imamo jako puno stvari na koje smo pozvani, a ponekad kao da želimo nešto zadržati za sebe. To je isto važno spomenuti kad govorimo o moći. Osoba koja sebe tako doživljava kao moćnu ne želi delegirati drugima, ne želi prenijeti zapravo ta svoja zaduženja, ne želi ni poštivati supsidijarnost kao jedno od načela koje nam je jako bitno. I takve osobe ponekad znaju biti uistinu problem, jel? Dakle, umjesto da se potaknu neke aktivnosti, vidimo zapravo da se zaustavljaju. Mislim da je to jako važno osvijestiti ulogu laika, koji kad dobije priliku treba punim srcem ući u taj prostor. Dakle, ne jednostavno promišljati o tome hoću li imati vremena, što će drugi reći, kako će reagirati oni koji me poznaju, kako će biti reakcija mojih župljana unutar obitelji također. Tu treba biti dosta mudar, ali mislim ako čovjek djeluje iz svoje autentičnosti, iskrenosti, iz čistog srca, da uistinu će se plodovi vrlo brzo vidjeti. To je ono što je bitno. Tako da ako vidimo da se događaju neki veliki plodovi, onda bi trebali uložiti još više, dati još više povjerenja. Jednostavno se baš fokusirati na to, evo kao što ja kažem iz mog iskustva, meni je to služenje uistinu donijelo toliko toga u životu, nevjerojatne stvari. Dakle, svaki put kad sam otkinuo dio sebe, a mogao sam ga sačuvati za sebe bez problema i bio bi mirne savjesti, ali evo zaista mogu reći da svaki put kad sam napravio iskorak, rekao, ma nema problema, evo i danas, nakon poslije imam nekoliko sastanaka i župno pastoralno vijeće i brojne druge aktivnosti, i to je to, znači jednostavno svaki trenutak koristiš da bi napravio nešto dobro, ali ne s ciljem da zadobije moć, upravo suprotno i kad tako nastupiš, onda i privlačiš na neki način druge ljude. Dobro, ja mislim da često čovjek nije ni svjestan koja mu je zapravo temeljna motivacija, o tome ćemo isto malo kasnije. Samo još jedno malo konkretnije pitanje, na koji način bi se to povjerenje očitovalo? Je li uistinu položaj na nekoj hijerarhijskoj ljestvici evo simbol povjerenja prema laicima? Pa ne podrazumijeva povjerenje nužno u startu. Dakle, mi tu moramo stvoriti okolnosti. A mi nekad možemo delegirati neke ovlasti i poslove s ciljem da se riješimo tih aktivnosti jer nam nisu zanimljive, jer smatramo da su nam ispod časti. Tako da i toga treba biti svjestan. Povjerenje je uistinu jako zahtjevno, ali donosi plod isti tren i potiče druge da se angažiraju. Tako da bi to trebalo uistinu staviti ono baš na prvo mjesto i ja mislim da je zadatak svih nas koji smo se opredijelili zapravo za to da jednostavno kažemo ok, znači ja idem tu uistinu, ono, nemam nikakve druge skrivene planove. Jer kao što smo već spomenuli da puno ljudi bi htjelo napredovati u toj moći, ostvarivati još veću moć. Posve suprotan je pristup. Dakle, kad ti ne želiš ništa za sebe, a želiš dati drugima. Evo, to je jako važno možda sad naglasiti da mi služimo drugima, mi ne služimo sebi. Mi želimo tim svojim vremenom, sposobnostima, vještinama, kompetencijama, znanjem, pomoć razvoju neke zajednice. I to je uistinu zadatak svih nas. Profesorice, s moje dobrovoljske ne možemo govoriti o autoritetu bez da govorimo i o poslušnosti, a upravo ovaj nedostatak razlike između moći i autoriteta je ono što često zbunjuje i u raspravama o poslušnosti. Kako prepoznati, koriste li vođe crkve svoj autoritet ili jednostavno koriste moć kad zahtijevaju od onih koji su im podređeni poslušnost? Da, evo ja bih možda malo proširila kontekst da razumijemo tu cijelu priču. Dakle, mi kada prihvaćamo neku instituciju, recimo ako se evo odvažim prihvatiti onaj odjek Božji poziv koji osjetim u srcu i ulazim u određenu instituciju, ulazim u sakramentalni brak, dakle postoje određena pravila, ali ta pravila nisu da nas ugnjetavaju, nego da potaknu ili naš rast i prihvaćamo u jednom i drugom staležu stvari koje nam nisu uvijek po volji, ili koje nisu samo da gratificiramo naše osjećaje, nego nešto što trebamo napraviti poradi općeg rasta i razvoja. No, i tada zapravo smo svjesni da neke stvari će biti nama nesimpatične, nedrage. To nas neće obeshrabriti da ne slušamo autoritet koji je pozvan da nas vodi. No, ako zapravo dođemo u situaciju da osjećamo da nas netko manipulira, bilo u braku, bilo u instituciji, da gubimo svoj identitet, da nam netko poradi svog autoriteta koristi moć kako bi probio naše granice. Jer dobar odgoj, formativni ovaj dio, uvijek poštuje granice drugih. To nam je primjer pravi Isus Krist koji nikad nije napadao osobu, poticao osobu i poticao njezin rast. Recimo, ona zgoda na Zdencu nije odmah ušao, rekao je što je sve slijedi da čuje, nego je zapravo ušao u odnos i iz tog odnosa potaknuo tako da ga ona mogla čuti. Tako možda na ovaj vaše pitanje odgovor, svaki oblik manipulacije. No ono što je problem, nije lako uočiti manipulaciju. Ponekad su potrebni
potrebne godine iskustva da ja osjetim da imam autoritet, odnosno da imam netko ko pod habitom poslušnosti, bilo u braku, bilo u duhovnom pozivu, zapravo provodi samovolju. I nekad je potrebno da je to neka osoba izvana koja će mi pomoći, duhovnik, neki stručnjak koji može reći: vidi, ako ti sebe gubiš u tom odnosu, ti više nisi ti, a Bog te pozvao kao identitet, kao ime, kao Sanda, Dijana, Josip, nije bitno, Bog nas je pozvao u tome i želi da se kao takve osobe razvijamo. I ako negdje dolazi do toga, što sam ja često vidjela u praksi, i to vam bude jako teško se vidjeti, kada autoritet, muž, žena koriste to ili kao roditelji, kako bi zapravo ostvarili svoje projekte nad djetetom, kako bi netko se u duhovnom pozivu kao autoritet priskrbio sebi moć, jer konačno netko ga sluša, jer ga do tad nitko nije slušao. Tako da evo, možda bih ta tri elementa: manipulacija, gubitak identiteta u jednom odnosu, u jednoj instituciji, i zapravo ovo prelaženje granica na agresivan način. A svaki oblik odgoja, ajmo tako reći, poslušnosti, trebao bi po meni slijediti onu Ivanovu dinamiku. Njegovo je rasti, a moje umanjivati se. Tako da se njegovi darovi, ovo što je kolega spominjao i drugi kolega u duhovnom kontekstu u formaciji, da se drugi razvija, da vidim da njegovi talenti koje Gospodin dao, ja sam tu pozvana pomoći mu da ih razvije. U crkvenim strukturama, kad nas, ne nas, ali zapravo da i nas i laika, ali više nekako slučaj sa svećenicima i redovnicima, onaj nadređen ili nadređena negdje šalje, mi u poslušnosti u pravilu to prihvaćamo, jer nekako na to smo se i zavjetovali, na poslušnost. Međutim, što kad osjećamo stvarno da je sve u nama protiv takve jedne odluke, a onaj koji nam zapovjeda da to činimo kaže da je to Božja volja za nas i da jednostavno, kako se u tim situacijama postaviti? Dakle, slušati onaj neki svoj unutarnji glas, ono nešto sve u nama što viče protiv toga, ili poslušati ono na što nas se šalje iz poslušnosti? Jedna od zapovjedi je: ne ubij, ali ne ubij samo drugu osobu, nego ne ubij vlastito tijelo. Ako moja psiha, moj duh je na liniji da idem u jednu regresiju, da sam ja više tjeskobna, depresivna, zatvaram se, ne želim služiti, osjetim neki strah od autoriteta, duhovno ne rastem u radosti, u zahvalnosti, nego proklinjem, pitam se što je meni ovo trebalo, može biti, nije nužno, može biti element da sam ja u jednom bolesnom, toksičnom odnosu, i Bogu hvala da u crkvenim institucijama postoji uvijek viša instanca. Postoji uloga duhovnika s kojim mogu porazgovarati ili zapravo naučiti, zaštititi se, reći: evo, ja to ne mogu jer to prelazi moje granice funkcioniranja. To je ovo gubljenje identiteta. Ako ja sebe gubim u tom kontekstu, ja sam dužna reći autoritetu, a opet da je pravi autoritet koji svoju moć koristi za služenje, on bi vidio te simptome na mom licu. Da ja, dolazeći ispred njega, imam onaj submisivni položaj, gledam u pod i pitao bi se sam kao autoritet: jesam li ja što svojim oblikom ili pristupom ili vodstvom učinio da se ta osoba ili zatvara. Tako da bi to trebalo ići na dvije razine. Često se događa tako na dvije razine, da oboje, onaj koji je praćen i onaj koji prati, kaže: malo smo skrenuli s kolosijeka. Ali imamo situacije gdje to ode u krivom smjeru, gdje osoba zaista psihički oboli i da zbog poslušnosti te stroge, kao što je to nekad bilo, ne smiješ reagirati, ne smiješ pitati, ne smiješ propitivati autoritet, zaista da osoba oboli i psihički i duhovno, i umjesto da u staroj dobi ima radost, integraciju, ono, idem u susret Bogu, živjela sam život koji je bio sa svojim poteškoćama, dobrim i lošim stvarima, ali ga je vrijedilo živjeti, kao na kraju da proklinje život i za ono što uopće bila u takvom braku ili takvoj zajednici. To su zapravo ovi toksični ishodi, odnosno zapravo da se događalo nešto što nije bila Božja volja. Kada vršimo Božju volju i kada je put taj duhovni, nema prisile, ima potica, želim još više, sempre magis. Ako je suprotno, da se ja uvijek zatvaram, onda je zapravo pitanje i po meni, na temelju iskustva i kao teolog i kao psiholog i psihoterapeut, onda je to više ljudska samovolja koju je potrebito iskorijeniti i zapravo vidjeti što se događa, jer takvi putevi su, nažalost, utabali ovaj dio da smo došli u crkvi da govorimo o zlostavljanjima, duhovnim, seksualnim, psihološkim, verbalnim i sl. A gdje god zlostavljanje, imamo zatvaranje talenata. Bez obzira u kojem staležu bilo, osoba se bori da preživi, a ne zapravo da realizira nadnaravne vrijednosti.
poštovani slušatelji, za vas koji ste se možda kasnije uključili, u argumentima govorimo o tome je li crkvena hijerarhija struktura moći ili bi trebala možda biti nešto ipak drugačije od društvenih struktura. Gosti emisije su docentica doktorica Sanda Smoljo-Dobrovoljski iz Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, prečasni Matija Pavlaković, rektor Međubiskupijskog sjemeništa u Zagrebu i profesor dr. Igor Kanižaj, doministar mjesnog bratstva Kaptol Franjevačkog svjetovnog reda i koordinator lektora Zagrebačke župe Duha Svetoga. Prečasni Pavlakoviću, kako odgajati mlade da zapravo evo, žive sve ovo o čemu je profesorica govorila i na kraju krajeva da jednog dana i kao svećenici, kao biskupi, možda koja god im služba zapravo dopadne, budu služitelji? Evo, prije nego što odgovorim i dotaknem se ovoga vašega pitanja, želio bih se samo kratko nadovezati na ovo što je rekla profesorica. Mi u crkvi danas imamo veliki problem, a to je da je svećeničkih i redovničkih zvanja sve manje, što znači da je i činjenica da će u narednih 50 godina svaka župa imati svoga župnika jedno pitanje koje se nameće da li će to biti uopće moguće. Dakle, mi već sada idemo ka fuziji župa gdje jedan svećenik vodi dvije ili više župa. S tim u svezi i na tragu ovoga što smo govorili, ja sam isto imao iskustvo u svome životu kada sam na određenu službu reagirao na način pa da li ću ja to moći, da li je to zaista služba za mene, da li ona nadilazi dakle moje kompetencije i moći, i vjerujem da svaki svećenik kada dolazi kod svoga ordinarija po dekret da se pita to isto pitanje ako mu je stalo do zajednice koja mu je povjerena i na koju će nastupiti. No, ja bih rekao tu i činjenicu da Bog uvijek nekako posloži stvarnosti, da negdje možda zatvori vrata, ali otvori prozor, i da neke talente koje čovjek u sebi ima, koje uopće nije znao da posjeduje, na primjer obnova zgrada ili nešto što mi na fakultetu ne učimo, dakle mi se bavimo teologijom i filozofijom, a kasnije na župi dakle najviše se bavimo dakle arhitekturom i građevinom, tako da sam svojedobno rekao da bi bilo dobro da u ovoj šestoj godini koja je završna pred svećeničko ređenje malo se prođe dakle i taj dio da uopće čovjek ima uvid u što sve jedan svećenik, dakle i menadžment i tako dalje, čim se sve bavi. Ali ako i ne ide na nekoj župi, ako stvari ne funkcioniraju, ja mislim da biskupi i oni koji su zaduženi dakle za personal vide stvarnost koja je i nikada neće dakle ići do nekih krajnjih granica da osobu iscrpe na način da se događaju stvarnosti o kojima je profesorica govorila. Naravno da postoje uvijek izolirani slučajevi, ali i tu ta percepcija priče Božje volje za nekoga čovjeka, dakle pa i u smislu neke službe. Profesor Vučković je imao jednu zanimljivu temu na jednoj korizmenoj tribini na temu Božje volje, gdje je baš govorio o tome da je malo upitna ta priča da svako od nas ima neku, da je baš to Božja volja za čovjeka. Tako da inače kada se službe dijele, barem iz one prakse koju ja imam kroz 18 godina moga službovanja u svećeništvu, uvijek se sa osobom razgovara, nikada nije nešto podmoraš, nego dakle uvijek se ide na način da se konsenzus napravi i da i dakle biskup i dakle svećenik budu zadovoljni sa onime što su dogovorili. A sada na temelju ovoga pitanja vezanog uz odgoj mladih, pa evo ja u sjemeništu volim reći da sjemeništarci uvijek ne slušaju, ali uvijek gledaju. Tako je i u gimnaziji. I osobni primjer dakle onoga koji odgaja čini mi se da je ključan. Mi pamtimo u našem životu one ljude koji su nas voljeli. Kada se mi dajemo, kada se mi za nekoga žrtvujemo, zapravo to je ono što ostaje. Naša djela. I Isus na toliko mjesta govori ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. I ako stavljaš sebe ispred onoga koga odgajaš, nažalost nisi dobro do njega. I kada mladi čovjek vidi da svoj život živiš davajući se,
njima je to na neki način jedan najbolji primjer koji će im ostati urezan u srce i želje će se s time poistovjetiti. Jer danas mladi ljudi čini mi se da žele jedan jasan cilj i žele dobre životne primjere. S druge strane, neko možda u svojoj obitelji, osim što će, ne znam, mama ga zamoli da iznese smeće van ili tata da mu pomogne pokosi travu, nije imao neku možda veću mogućnost služenja. A evo, mi u Sjemeništu, na primjer, idemo sestrama majke Terezije u Jukićevu. Tamo radimo sa beskućnicima, pomažemo sestrama. Idemo u dječju bolnicu Bistra, gdje tamo radimo sa korisnicima. To isto tako i u našoj gimnaziji, dakle, mladi idu tamo. Idemo petkom na autobusni kolodvor, gdje surađujemo sa udrugom Savao, koja hrani beskućnike. Dakle, već tu mlad čovjek nekako vidi tu drugu stranu života, dakle, koja se ne može vidjeti unutar nekih zidina i nekih institucija, i neki upravo tu osjete taj talenat ili potrebu za služenje. Tako da evo, mnogi misionari danas, kada ih pitate kako i na koji način su osjetili misionarski poziv, upravo su ga osjetili na način da u onoj ustanovi u kojoj su se formirali došao je misionar, ili dakle nešto su pročitali, pogledali neki film, to ih je potaklo da krenu na taj način navješćivati Gospodina. Tako da evo, i u ovom planu odgojno-obrazovnih ustanova jako je bitno da postoje ti karitativni elementi koji će doprinijeti toj činjenici da smo svi pozvani služiti. Pro srce smo na Dobrovoljsko, ove neke sve stvari koje se tako čine u tajnosti, koje nisu nigdje oglašene na sva zvona. Mi ljudi volimo vidjeti plodove svojih rada, volimo dobiti nekako priznanje, volimo dobiti evaluaciju, a zapravo nas kršćanstvo uči da ostanemo skriveni, da sve ono što smo učinili, činili smo za Boga u tim ljudima. I kako pomiriti tu našu zapravo ljudsku težnju, čežnju za slavom, za priznanjem, da netko primijeti, za zahvalnošću i onoga na što nas poziva Isus? Da, svi smo i negdje prošli ili prolazimo taj proces traženja afirmacije izvana, posebno ti nekim razvojnim ranim fazama kada dijete ima potrebu da dobije afirmaciju, da je dobro, bravo, da je napravio, jeli. Ali onda, ako je zapravo to bilo u doziranim količinama, jeli, u smislu da je bilo realno, onda dijete zapravo uči da se ne oslanja na to kao izvor njegove afirmacije, nego na svoj trud. Uvijek, znači, djetetu reći ovo što si napravio je dobro, lijepo si se potrudio, i onda zapravo dajemo mu da on lokus kontrole traže negdje unutar sebe i polako se taj dio razvija. Ako je dijete bilo deficitarno, nije imalo taj negdje dio afirmacije, podrške, suporta u smislu roditeljske skrbi, onda on ostane gladan u punom smislu te riječi, gladan ljubavi, prosjak ljubavi, i cijeli život zapravo traži u nekim fragmentiranim situacijama, uspjesima, prestižima zapravo da taj tu svoju rupu, jeli, nutarnju zapravo pokrije. E, to je problem kada na funkciju, jeli, netko tko vodi osobe koja je u instituciji, zapravo dođe osoba koja ima tako duboko fragilan identitet, veliku nesigurnost, i onda zapravo njegova moć može biti zapravo prilika da on konačno naplati za sve ono što zapravo nije imao. To su zaista ekstremni slučajevi u situacijama kada netko zloporabi svoju moć, pa onda vidimo da je kult osobe, a ne zapravo da se slavi Bog, da je Bog centar u svim našim svakodnevnim, jeli, radnjama. E sad, ovo što ste vi pitali, kada govorimo o to nekoj zdravoj ravnoteži, naravno da nismo autistični, da smo potrebiti jednog feedbacka, inače sam onda ja narcistična ako me ne treba nitko da kažem, e, čuj, supruga, kolegu, kako ti se čini ovaj dio, ima li nešto što bi mi rekao, jeli, e, to je ovaj zdravi dio gdje mi se propitujemo, nismo Bogom dani, ne znamo sve, nego u toj interakciji zapravo čujemo neku slijepu pjegu o sebi i na neki način nju zapravo mijenjamo. Ali ako sam ja po strukturi narcistična, svaki komentar osobe osjetim kao narcističnu povredu. I onda mi ti postaješ protivnik, neprijatelj kojeg ja moram eliminirati, jer ti narušavaš ono što sam ja mislio da jesam ili što želim biti.
Je li to ova negdje kombinacija kada govorimo o eri narcizma, zapravo u tom smislu što je danas prisutno u našem društvu? Tako da bih rekla, što više se razvijamo psihološki i duhovno, imamo potrebu razgovora. Kako ti se čini ovo? Što misliš? Što bi bilo dobro? Kako bi bolje prenijela tu poruku ili bila negdje jasnija u nekim segmentima, a ne kako bi ja kao osoba bila? To je proces purifikacije i to zaista ide s godinama. Jako bi se vratila na svoju motivaciju kao studentice teologije koja je negdje mislila da je sad evo spoznala sve tajne svijeta zato što je završila teologiju pa onda psihologiju. To su zapravo te naše ljudske dimenzije koje mi svakodnevno pročišćavamo. A ono što meni možda je najbolji element gdje ja stvarno pročišćam svoju motivaciju, to su klinci. Imam dva dječaka, Petra i Mateja, 2,5 i 5,5 godina. Koliko oni testiraju zapravo moj zaista dubinski motivacijski dio kad on ima zapravo neku svoju narav i on hoće protiv onog što mama je negdje zamisla i kako zapravo tu trebam izaći iz svoje komfort zone, da ovo što ste vi spomenuli, njegov talent ja usmjeravam kako Gospodin htio, koji se razlikuje od mog emocionalnog dijela. Možda sinteza, uvijek da propitujemo sebe u kontekstu ljudi kojima imamo povjerenje, što je kolega spominjao, to može biti duhovnik ili jedan prijatelj s kojima otvaramo kako ti vidiš moj način, a onda zapravo i uvijek iznositi, evo, iznijeti pred Gospodina i sve što činimo, dakle ja u svom životu što činim i svaki prestiž ili bilo što dobijem, svjesno kažem, evo Gospodine, tebi na slavu. Ali moj emotivni dio ljudski mu je drago što je nešto postigao. To je normalno ljudski, ali imamo svijest zapravo da se razvijemo u tom kontekstu, nas štiti od samozatvorenosti i usmjerenosti da smo mi već bogovi na zemlji. Ako se mogu ja samo isto nadovezati, to je baš jako interesantno i mislim da je važno staviti u prvi plan komunikaciju, susret. Jer mi često polazimo iz te perspektive, netko ima autoritet ili moć, ali nemamo priliku za komunikaciju i onda se događaju problemi. Možda ta osoba koja ima autoritet ima najbolju namjeru, ali to loše komunicira prema dole. Jel? Dakle, nije u stanju verbalizirati ili pokazati na bilo koji drugi način. I kad sad malo razmišljam baš o tome, to je jako interesantno da svi koji su na poziciji moći u pravilu nikad nemaju dovoljno vremena upravo za to. Zbog opterećenosti, zbog rezultata koje moraju pokazati, zbog općenito poslova u koje su uključeni. Tako da mislim da je osnovni preduvjet svega komunikacija. I onda ćete zapravo vidjeti koliko će se lakše uspostaviti povjerenje, koliko mi možemo naučiti od djece, od mladih, od onih koji su stariji. Mislim da to je jako važno naglasiti. Čini mi se da naše društvo ima ogroman problem da gura starije na marginu. Dakle, mi toliko možemo naučiti od njih. Jer recimo ja baš u životu mogu reći da sam najviše naučio od najmlađih i od najstarijih. Jer oni imaju veliko životno iskustvo, a najmlađi govore iz apsolutne iskrenosti koja je nevjerojatna. I kad radimo radionice s djecom, na primjer, spustim se baš na njihovu razinu, najviše što mogu. Doslovno sjednem na pod. Kao što kad razgovaram sa odraslima, sa onima koji su iskusni, stanem da im iskažem da im poštovanje na taj način. Mislim, to su jako važne stvari, te detalji koje često previdimo. I evo istinu poticaj za komunikacijom, kad god imamo neki problem, kad osjećamo problem prema autoritetu, komunicirajmo, razgovarajmo, tražimo pomoć, tražimo osobe od povjerenja i vidjet ćete kako će se sigurno puno brže stvar razotkriti. To je sasvim sigurno. Međutim, evo i ovo što je profesorica rekla, nažalost još uvijek postoji taj jedan, posebno u crkvenim strukturama, taj jedan krivi možda da se ne smije propitkivati autoritet, da se uopće ne smije postaviti. Sama činjenica da pitaš, da želiš komunicirati o toj temi je već sama po sebi problem. Evo, kako to nadvladati? Dakle, imam osobu koja bi, evo, možda izašla iz sebe, iz neke svoje komfort zone i otvoreno išla razgovarati o stvarima koje je muče, međutim, s druge strane ima osobu koja to ne podržava i ne dozvoljava. Mislim da je prva stvar općenito shvaćanje poslušnosti, na primjer. Govorim iz perspektive redovničkih zajednica i u Franjevačkom svjetovnom redu imamo zavjet poslušnosti, isto tako, jer jako je važan. I sad ako ti nisi u tom formativnom dijelu razumio, u pravom smislu riječi, što je to poslušnost, to nije slijepa poslušnost. Ona ima svoja određenja, jel? Dakle, upravo ono što smo već spomenuli u emisiji, kad osjetiš da je protiv tebe, protiv integriteta, da uopće nije evanđelska, da se može biti zaista riječ o zlouporabi u pravom smislu riječi, koja može završiti najozbiljnijim mogućim devijacijama, pa ja se moram pobuniti. Ja ne mogu u tom trenutku ostati miran. Dakle, to je moj zadatak,
Pa što? Ali isto tako imate ponekad situacija kad vam je teško nešto prihvatiti, a znate da je ispravno, da onda pokazujemo otpor već na prvoj razini. To nema veze zapravo s tim da se narušava naš integritet, nego jednostavno nismo uopće u stanju ispuniti ono osnovno što se od nas očekuje. Tako da zaista mislim da je osnovni problem u tom lošem razumijevanju, u lošem savjetovanju, u lošim iskustvima i u izostanku komunikacije o tim stvarima. Jer mi ne pokazujemo dobre modele, ne razgovaramo o primjerima gdje možemo naučiti nešto što je bilo dobro i loše, nego stavljamo nešto kao zadano. I mislim da to je jako važno, općenito kad se radi u formaciji u odgoju, uvijek morate kroz primjer pokazivati, što smo također danas istaknuli u emisiji, jer ti možeš reći djeci da budu takva i takva, ali ako ti svojim primjerom pokazuješ drukčije, isti trend te razotkriju. Tako naravno i onda i u našim kompliciranijim odraslim odnosima. Hvala, da je tako. Profesorice Smoljar, sad imamo tu još jednu, vi ste rekli da manipulacija se često ne prepoznaje. I mi možemo možda godinama biti manipulirani da uopće ne prepoznajemo, ali naše tijelo, naša duh, psiha prepoznaje i mi zapravo stradavamo i dođemo u situaciju da smo potpuno evo, jedna onako sjena od osobe koje smo nekad bila, da uopće ne razumijemo kako je do toga došlo. Ako ne možemo možda razgovarati s onim tko vrši takav jedan loš utjecaj na nas u svakom mogućem smislu, možda potaknuti sve one koji imaju poteškoće da porazgovaraju sa stručnjakom, barem da izgovore ono pa da im neko kaže normalan si, ovo što doživljavaš nije normalno. Dakle, da idemo onda izvan negdje tražiti pomoć. Da, ja ako samo smijem se nadovezati ovo što je kolega spomenuo, komunikacija je baza i ključ svega, ali je problem ako imamo, što ste vi pitali, osobu koja ne želi komunicirati ili ne čuje, koja je rigidna, koja ima poremećaj osobnosti, a pri tome je netko tko vodi, tada je izuzetno jako teško, a onda potaknuti osobu. Ja sam pratila u Rimu osobe koje su imale takve u strukturi voditelje ili nadređene i onda što smo činili? Ajmo ojačati osobu jer ti tu karizmu te zajednice se želiš, to je tvoj put, osjetiš tu poslanje, a to što je na funkciji osoba koja nije za nju prikladna, za to odgovora netko koji je postavio tu. Postoje dokumenti crkveni koji govore o izboru odgojitelja i onda smo išli da ojačamo njegove strategije psihološke i duhovne, kako bi on zapravo se zdravo znao zaštititi, a pri tome da ima jednu osobu s kojom može razgovarati o tome. To je sve psihološke perspektive, naučiti živjeti sa osobom koja ima poremećen pogled na odnose rast i razvoj. To je s psihološke, a s duhovne dimenzije to je prilika za posvećenje. To je osoba koja nam zapravo zaista stvara poteškoću, ali možemo uzeti to kao svoj put. Jer one osobe koje su nam ugodne, ne možemo se tu previše realizirati po svijetu. Tamo one osobe koje nam zaista negdje osjećamo i kao prepreku mogu biti prilika za naše posvećenje. To ne znači da ja odobravam njegov poremećeni oblik funkcioniranja i vladavine, nego u tom kontekstu meni je bitnije ostati u toj zajednici jer je to moj put, moje poslanje, ali ću se naučiti nositi zdravo, zaštititi. I ovo što ste vi me spomenuli, povezujem s ovim pitanjem, zaista je potrebno ako osjetim da gubim sebe, razgovarati. Vrlo često je to duhovnik, netko ko mi je blizak ili neki drugi odgojitelj, da kažem ja više ne mogu. I zapravo manipulacija je oko nas, u svim našim institucijama, samo je zapravo pitanje to zato što se i osoba sama može uvući u manipulaciju jer ima neki benefit, ima neku gratifikaciju iz tog odnosa s tom nekom figurom koja je visoko cijenjena i to je tango u dvoje. Prepoznati je prvi korak da sam ja u toksičnom odnosu, a drugi je zapravo postaviti granicu. Ja ću možda izgubiti ako se povučem iz tog odnosa neki prestiž, neki background koji mene štiti u nekim mojim pozicijama, ali to je cijena koju želim platiti poradi mog rasta, razvoja i integriteta o kojem je govorio eli kolega. Tu toliko stvari, toliko tema, mislim, znala sam da nećemo uspjeti sve zapravo obuhvatiti, ali barem da otvorimo ovu temu, nadam se da će o tome biti još prilike govoriti u programu Hrvatskog katoličkog radija. Prečasni Pavlaković, evo kao jedan svojevrsni zaključak ove emisije, pred nama je Isusov svećani ulazak u Jeruzalem, ljudi su ga slavili i ljudi su također imali nekako drugačije očekivanja od toga, o tome kakav bi trebao biti Mesija i kakav će biti Mesija, međutim Isusov put je išao do križa. Pa evo, ja bih želio svima nama da ove cvjetnice ne budemo tek jedan lik iz ove drame koju ćemo ove godine slušati iz pera evanđelista Marka, da ne budemo tek neki novi Pilat koji će i s ovom temom o kojoj smo ovoga jutra razglabali oprati ruke,
već da zajednički pronađemo hrabrosti za iskorak u smjeru od moći i vlasti prema služenju. U našim rukama ove nedjelje bit će grančica masline, palme ili pak neka druga rascvjetala grana. Ta grančica, poput duge, spaja različitosti. U njoj je skrivena odgovornost da se vlast u crkvi uvijek vodi načelom služenja u ljubavi prema svima, a rekao bih posebno onima koji to možda od nas i ne zaslužuju. Rekli ste da Isusov put je išao do križa, da, narod je očekivao moć, narod je očekivao Mesiju koji će vladati Izraelom, a Isus je pokazao da je pravi smisao moći u služenju do kraja, do žrtve vlastitoga života za drugoga, na onaj način kako je zapisao evanđelist Ivan: nema veće ljubavi od ove da tko život svoj položi za svoje prijatelje, vi ste prijatelji moji ako činite što vam zapovjedam. I eto nam tu nekoga odgovora i poruke. Pozvani smo svojim životom nasljedovati Gospodina, dati mu na taj način poljubac koji neće biti izdaja, a to ćemo moći jedino ako u svome životu susretnemo Spasitelja. Ljudi kažu da je Isus imao drveni križ i zlatno srce, danas mnogi imaju zlatni križ, a drveno srce, korizma ide svome kraju, evo počnimo se mijenjati. Tako neka bude. Dragi gosti, hvala vam od srca što ste bili gosti emisije Argumenti. Proletjela. Hvala lijepa. Hvala i vama, poštovani slušatelji i cijenjeni gledatelji, na pozornosti. Ja sam Dijana Tikvić, do idućeg susreta. Lijepo vas pozdravljam, do slušanja i doviđenja. Hvaljen Isus i Marija! Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. Pa vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam za. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku! Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.